Evo, dobar dan svima u ime Državnog izbornog povjerenstva, u ime potpredsjednika Josipa Salapića i u moje ime. Evo, završavamo ovu priču u Hrvatskom saboru vezano za ovaj prvi dio oko kandidatura. Znate i sami, bili ste, koliko vidim, većina vas s nama sinoć do kasno iza ponoći kad su stizale i ove zadnje kandidature. Mi se sad povlačimo u Visoku 15 na našu redovnu lokaciju i onda se opet vraćamo u Hrvatski tabor tamo negdje sredinom travnja. Znate i sami da 10. travnja počinje opet kandidature za Europski parlament, pa ćemo opet one zadnje dane negdje tamo od 20. do 23. biti opet u zgradi Hrvatskog sabora kad ćemo primati kandidature za Europski parlament. Evo ono što smo vam htjeli upoznati. Danas je bila sjednica Državnog izbornog povjerenstva na kojoj smo utvrdili sve zbirne liste pravovaljanih lista. U odnosu na ono sinoć, jedna je razlika, jedna lista je manje jer je jedna lista povučena, tako da smo sada na ukupno 165 pravovaljanih lista u svih 11 izbornih jedinica, a u 12. gdje biramo pripadnike nacionalnih manjina, tu je 17 kandidata i 8 zamjenika. Kad gledamo u odnosu na 2020, 27 lista je manje. Tad smo imali 192 liste, sad imamo 165. Ukupno je 2277 kandidatkinja i kandidata i ono što ste nas neki zvali danas, tijekom dana, sve te statističke podatke koje vas zanimaju imat ćemo tijekom drugog tjedna, s obzirom da još nisu gotovi rokovi za prigovore, a nakon toga eventualne žalbe Ustavnom sudu, pa kad sve to prođe, onda ćete imati one podatke koje hoćete o spolu, o ravnopravnosti, o najmlađi, najstariji kandidat ili kandidatkinje i tako. Ono što je još bitno da vam kažem, samo gdje ima najviše lista od ove statistike, a gdje najmanje, znači najviše liste imamo u 9. izbornoj jedinici, to je 18 lista, 1. i 10. imaju 17, 3., 6. i 7. 16, 5. izborna jedinica 15 lista, 14 lista imaju 2., 4. i 8. izborna jedinica, najmanje kao uvijek u 11. izbornoj jedinici, to je inozemstvo gdje je 8 lista. U tom prvom priopćenju gdje obrađujemo ovu statistiku kažemo da su sve naše liste sa 17 sati objavljene na webu Državnog izbornog povjerenstva izbori.hr i da je tim trenutkom počela službena izborna promidžba. Kao što znate, počinje danom objave lista, odnosno objavom svih pravovaljanih lista na našoj web stranici. I ono što još na kraju kažemo, da je, ono, molimo sve političke stranke i kandidate da svoju izbornu promidžbu vode slobodno, otvoreno, javno i argumentirano i da se sučeljavanja obavljaju na utemeljenim i konkretnim činjenicama. To je taj prvi dio priopćenja vezano uz statistiku i objavu lista i početak službene kampanje. Imamo jedno drugo priopćenje koje je također dignuto na internetskim stranicama Državnog izbornog povjerenstva, vezano uz brojne upite medija, vezano uz praćenje izborne promidžbe, a u odnosu na izjave predsjednika Republike, možebitne i tako dalje. Tu smo zauzeli nekoliko stavova, a i to je priopćenje vam je na našim stranicama, tako da ćete ga moći vidjeti, da ne morate sad sve na brzinu bilježiti. Ono što su neke osnovne poruke iz tog priopćenja je naravno da sve one izjave i oni poruke izbornih sudionika trebaju ići u određene blokove koji će biti ograničeni onim džinglovima izbori 24 ili nešto slično. I ono druga pitanje je bilo što je sa izjavama predsjednika Republike. Stav DIP-a je da izjave predsjednika Republike koje imaju, kako mediji navode, konkretne veze sa izborima, ne smiju biti dio tog izbornog bloka. Dalje, imamo daljnje upite medija što je sa, ako se dogodi određeno repliciranje određenih kandidata na izjave predsjednika Republike, kako kažu mediji, na konkretne izborne teme, onda smatramo da bi to trebalo također biti napravljeno na takav način da se to ne radi jer bi se stvorio paralelni izborni blok, što je suprotno točkama 3 i 4 upozorenja Ustavnog suda. Nastavno navedeno, DIP je također zauzeo stalište da uobičajeno moli sve izborne, konkretno sudionike, da postupaju sukladno točkama 3 i 4 i kompletnom upozorenju Ustavnog suda. I još smo također na kraju zamolili medije koji prate izbornu promidžbu, koji su također vrlo važni sudionici izbornog postupka, da uzmu u obzir i oni te smjernice i upozorenja Ustavnog suda, kao i priopćenja Državnog izbornog povjerenstva od 20. i 30. ožujka ove godine, odnosno ovo zadnje današnje. I ono što smo željeli reći na kraju, da ćemo ta
naša priopćenja, ove naše stavove posebno vezane uz ove izborne blokove, kao što smo vam sad naveli, dostaviti i Ustavnom sudu i etičkom povjerenstvu i da vidimo hoćemo li proći test Ustavnog suda i da li će Ustavni sud reagirati vezano na ovo, ovoga priopćenja Državnog izbornog povjerenstva koji se odnosi na konkretne upite medijima oko tih izbornih blokova. Evo, to je taj nekakav sukus današnje sjednice.